Evo, i danas imamo fest od kamenica na Stradunu, sudrili nam malostonski školjkari i jedna vinarija. Ja vjerujem da će i ovdje posjetitelji po ovom prelijepom danu uživati u kamenicama, a i da će se odvažiti naši sugrađani, bez obzira na to što smo prije 15 dana govorili o nečem sasvim drugom.